Ovim događajem slavimo ljeto, ulazimo u ljeto, veselimo se ljetu, a naravno gdje ćemo se bolje veseliti nego uz prava ljetna vina, počevši od kraljevine, sauvignona, rozea, pjenušca, a sve smo to zajedno uspjeli sljubiti sa zalogajima koje za ovaj event posebno spremila ekipa sa Tomom Gretićem na čelu. Ovo je definitivno događaj koji mijenja ustaljen način razmišljanja o Prigorju. Daje gostu jedan posebni doživljaj zelinskoga kraja. Cilj nam je bio da povežemo tradiciju i moderan pristup promociji. Četvrta je godina za redom. Veseli me što smo u vrlo kratkom roku uspjeli postići da, evo, da je to prepoznatljiv događaj na vinskoj karti Zagrebačke županije i da ne dolaze samo ljudi iz Zagreba i okolice, nego dolaze iz cijele Lijepe naše. Ivana i ja smo prijateljice, odrasle smo zajedno od svoje 6. godine. Ovo je brijeg na kojem smo prolazile svoje mladenačke dane sa svojim društvom i nekako nakon što smo se afirmirale u svojim karijerama, jednog ljetnog dana zaključili smo da je ovo brdo zapravo vrlo pogodno da jedna i druga dajemo svoj obol i stvorimo nešto zajedničko. Kako je ona dobra u proizvodnji vina, a ja sam poprilično dobra u organizaciji, nekako se nametnulo, eto, prirodno da organiziramo naš event. Wine Summer je zamišljen kao event na kojem ćemo zapravo našim prijateljima, susjedima i ljudima koji nas poznaju isto tako od naših malih nogu, sve ono što gledaju na televiziji pokušati približiti evo ovdje kod nas. Svake godine, dakle, Wine Summer nekako želi izdići se i ponovno po ljestvicu nekako ići prema naprijed. Ove godine, evo, imamo inozemnog izvođača, Esterior Brothers, koji su stigli na naš brijeg. Svima su poznati super talenta, ali ono po čemu se ono zapravo najviše ističe je ta dobra energija i obiteljska priča koju ja i Ivana zagovaramo. Dakle, vrijednosti na kojima smo odgojene i vrijednosti sa kojima želimo i svoju djecu odgojiti i uputiti. Meni je ovo prvi put. Nažalost mi je prvi put, ali nije zadnji sigurno. A ja sam pokušao spojiti prigorsku hranu. Nije purica s mlincima, ali purica u burgeru i mlinci sa strane. Mora biti komad svinjetine. I onda sam probao napraviti od toga street food i koliko mi se čini ljudima se sviđa. Prekrasna ljetna vina, visoke kiseline, malo alkohola, ali treba neke masno, naravno. I onda smo napravili baš masno. Ali vina su sjajna, stvarno. Prva me oduševila ta ženska kombinacija. Uvijek sam na strani žena u svakom pogledu. I suradnja sa ženama mi se pokazala kroz ovih 40 godina najplodonosnijom. Djevojke Puhelek i Nataša i Ivana imaju jednu iznimnu energiju. Imale su na početku svog rada cilj i dobar proizvod. A tu je bila i tradicija, dakle, od oca, od djeda. Cijela ta njegova priča mi se činila zgodnom. A počeli smo suradnju prvo sa pjenušcem, a onda i sva ostala kraljevina kao baš izvorno vino. Sauvignon koji obožavaju žene. I evo, već 10 godina se družimo, vrlo često. One me posjete puno puta u restoranu. Nešto pojedemo, isprobamo. Svaka godina je sve bolja i svake godine je po količini boca, mislim tač ipak da ima jedan prioritet. Ja sam malo iznenađena jer nisam očekivala ovako veliki broj ljudi. Mislim da su i cure iznenađene. Dan je predivan, čekamo taj bend talijanski. Nešto ćemo probati od hrane koja se tu priprema i uživat ćemo. For us it's not the first time being in Croatia. We've been on TV and Super Talent. We had some amazing experiences already, but this is the first time having a big party in the open sky, under the open sky. A feeling from the people. Original, face to face. Yes. And this is warm. Thank you so much, Croatia. I love you. Volim te. Ciao.
So I heard from my brothers that rosé is fantastic. And after that I tried it, and I have to say one of the best rosés we've ever drank. Really? So really great job. We come back to drink some wine in Croatia. Wine di Pule. Wine di Pule. Bellissimo. I like to have a good time with the family, to have a good time with people, to share love, to share positive energy, and always give someone a smile. Of course, this is a family business here, the winery, and we are family, so it's a big family party, and we love it. We just love it. We feel like home. E sami più vicino, se ci so bene, sarà perché ti amo. Ovo je događaj koji raste iz godine u godinu. Svaka godina je iznenađenje za gosta. Znači, on nikad ne zna šta ga dočeka. Svake godine će biti sve više vina, sve više dobrog vina. Trudimo se da svake godine budemo što bolji, da rastemo, što evo i ova godina pokazala. Želimo pokazati sve ljepote ovog zelinskog kraja.